Hvala vam lijepa predsjedniče Hrvatskoga sabora. U ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta tražim stanku u trajanju od 10 minuta kako bi stvarno naglasili da je 17. ožujka 2023. povijesni dan za vladajuću koaliciju. Imate ljudi stvarno prilike ne pogledati u ono što piše u vašem stranačkom pravilniku, nego pogledati u svoje srce, u svoju moralnost i ljudsku iskrenost. Pozdravljam bolesnu djecu, njihove odgajatelje i sve one koji su danas ovdje sa nama i iskreno se nadam da ćemo za nekoliko minuta ovdje vidjeti na djelu ipak humanost, razumijevanje i potporu ne samo ovim ljudima koji su ovdje, nego i onima koji nas ovog trenutka gledaju i onima koji bolest svoga djeteta i svojih najmilijih žive svakoga dana. Čuli smo argumentaciju koja stoji. Uhićeni ministri, uhićeni državni tajnici, uhićeni župani, uhićeni gradonačelnici koriste mjeru 6+6. Kako je uopće moguće odobriti da netko iza zatvorskih rešetaka ima pravo na takvu mjeru? A obitelj koja se vraća sa groblja ostavivši tamo mali bijeli kovčežić na to pravo nema. Dakle, stvarno vas molim u ime ljudskosti, u ime prava svakog na dostojanstveno tugovanje da danas date podršku ovome zakonu. Pa makar on bio i u izmenjenom obliku, neka bude vaš. Jer ovdje više nije pitanje stranke, ovdje je pitanje ljudskog obraza, dostojanstva i morala. Još jednom molim stanku da razmislite i da danas podržite ove zakonske promjene. Hvala lijepa.